Dalibor Petko Show ovog vam tjedna donosi glazbene premijere. Idi, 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 al se opet vrati, kad god došla ja ću čekati. A izazovi čekaju zvijezde i ispred i iza malih ekrana. Who's the man? Slađasno, oh! Smijeh, druženje, zabava i ove nedjelje stanuje na CMC-u. Gledajte nas od 15 sati. Dalibor Petko Show!